Kako komentirate današnje izjave Dalića da o Perišiću? Rekao bi ništa neočekivano s obzirom na hashtag family, ali isto bih rekao da je Perija barem to zaslužio. Ja sam nisam htio to čitati jer mislio sam da postoji podcast za reprezentaciju ovih dana. Ili ne? Da, bit pa, misl... Idući ponedjeljak ćemo ćem pričati o reprezentaciji. Pa da, pa sam mislio da će se za to ostaviti. Ali... da, možemo to ovo danas. Pa ne znam, nije to prvi put Daliću da, da uskače sam sebi u u, u, usta za nešto što je izjavljivo i što ne poštuje sam svoje odluke. Ne, nužno čak ni, ni Perešić, ali mislim, dosta mi je dobro uh, što govori kad je bilo ono, jer vidio sam naslov kao uh, Dalić je rekao, prije se teško ulazilo, ispadalo iz reprezentacije, bla, bla, i sad ja računam, pa okay, da, možda je bilo više kvalitete, znaš što ste stariji, pa ono, teško je bilo izgurati, ali ne, onda sam otvorio i vidio sam da je govorio da se ulazi preko medija, da se ovo, da se ono. A brate, ti izoveš. Ili ja zovem, koji jebeni kurac. Znači ti ih zoveš, ti stvaraš taj popis. Ili, je, ili, to nije istina, ili neko drugi, neko drugi ih zove. E, ono, kako ćeš upast na popis kad si zvao 23 igrača, šta ćeš s njima, šta ćeš s njima. Evo sad je zvao pijacu, vidio je da može igrati beka. Igro je Beka na desnoj strani, ko zna šta će biti sada kad su ozlijeđeni Stanišić i, i Juranović. Ne znam šta će za zaigrati sada protiv Ove dvije utakmice, ali ono, ali gledate, mislim, ima li ikakve odgovornosti i čega u, u njegovim riječima i njegovim dijelima? Men, meni to stvarno više postaje onako pomalo degutantno. Dobro. Uh, ja bi samo, Ni... da li možeš Miho nešto reći? Ma no, nema ništa. Jesi li zapravo najbolja, nema ništa ali ću reći. Uh, najbolja je bila ona situacija kad je rekao da su neka zvoli medalja, nisu to ni <laughs> <Da, da. laughs> Hashtag family, hashtag svi smo braća, uh, držimo se svi zajedno, vi uh, ste osvojili medalje, kurco, niste makli. Ali, ta, ali ali, ali to mi isto nije jasno. Zašto? Evo, ko, koji je povod tome da, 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 se tako nešto... Okay. Istinu mislim. je rekao, može. Ne ja znam, meni, meni je Zadnjih dana, ne samo i danas izbornik Dalić je dotako toga na, na presici, ali generalno sad imamo puno tih analiza što je krivo s hrvatskim nogometom pa ne valja ovo pa ne valjaju stranci, pa ima puno stranaca pa nema ovo pa igrači idu prerano, odlaze van e, i, i takve stvari velim, i danas se izbornik toga dotaknuo da se trenerima ne daje dovoljno vremena u klubovima da E, nema kontinuiteta rada da mladi igrači odlaze prerano vana da e, se do, dovode stranci e, mislim prvo valjda e, mi smo tu pričali o tom kontinuitetu i trenera koji stv, tu je stv, stv, stvarno u pravu, a plus e, o trenutnom stanju stručnosti rada u, u mnogim klubovima o to, tome smo pričali već par par podcasta i o tome da dosta trenere tu, početnika i ne znam, ne znam kako. Ali, to je zapravo ako realno pogledamo i stav haenesa jer takvim pristupom se je složio i Dalićev stožer. Tako da. da. Ono, s te strane mislim da se ne treba tu onda čudi da klubovi na isti način uh, rade, da na isti način pokušavaju. Uh, i onda ako je istina da nismo zadovoljni sa time jer treneri nemaju kontinuitet pa se igrači ne mogu tu uh, dovoljno afirmirati pa onda im je bolje da odu van onda je bolje da naši mladi igrači odu van ako nismo zadovoljni s tim kako struka radi pa nek idu van pa nek se uh, afirmiraju vani pod, pod boljim uvjetima a ove isto hajke na, mislim hajke na stranu nije sad bitno nego kao stranci oduzimaju mjesto igračima ja uvijek kažem i uvijek ću ponoviti ni jedan stranac nije ni u jednom klubu uzeo mjesto talentiranom hrvatskom igraču. Ni jedan, nikad. Znači, ni jedan trener nije došao i gledao, aha, imam podjednako dobrog našeg igrača i stranca. Našeg mladog kojeg možemo razviti prodat i stranca kojeg teže ćemo razviti prodat. Ni jedan trener nije stavio ovog potenjeg. Tako da, Liga ja se slažem da ima svega i svačega da se ima promašenih transfera no naravno ne znam gdje nema ali mislim da sa, sa ono suludo je da, da neko ima prioritet da igraju stranci nego domaći to nikome nije u interesu a ako ipak imaš neku razinu pogledajte ne znam juniorsku našu ligu koliko se igrača nametne gore ajmo sad mi zamijenit ne znam 40 stranaca u HNL-u sa 40 juniora iz HNL-a. Pa znate šta će to biti? Pa ovi igrači koji zapravo imaju talent u ovoj u takvoj konkurenciji pa bolje se razvijaju nego da igraju, da je liga još na nižem nivou. A bila bi na još na nižem nivou da zamjeniš 30 stranaca sa 30 hrvatskih juniora iz prve HNL. I, I, to je tako. Mislim, sad ovo je pojednostavljeno. Nije stvar crna i bijela. Ali ono, najlakše je reći E, nama stranci uništavaju ligu Zato valja Ni, nije tako Ljudi, pogledajte Za koliko plaću rade Treneri u prvoj HNL juniorskoj Koja ima 16 klubova eh.